Kako se sveučilišta u cijeloj Europi snalaze u COVID vremenu? Kako vide kratkoročne i dugoročne planove razvoja? Neka su od pitanja o kojima su raspravljali sudionici znanstvenog skupa posvećenog virusu COVID-19. Držimo da je ovaj globalni društveni šok možda se i najviše odrazio i najviše promijenio lice obrazovanja, pa naravno i visokog obrazovanja, i svi se pitamo u kom smjeru će se dalje sve skupa nastaviti. Digitalna transformacija koja nam je dakle i prije bila važan izazov, sada je na neki način ubrzana. Ja bih rekla, konačno smo uspjeli postići nešto što nismo godinama, nažalost iz krivih razloga. Sigurno da je ova pandemija ubrzala modernizaciju obrazovnog procesa, međutim, sama tehnologija po sebi nije ta koja će unaprijediti kvalitetu. Tu su nastavnici koji će znati iskoristiti te mogućnosti tehnologije za unapređenje kvalitete obrazovnog procesa. Inicijalna ispitivanja studenata i nastavnika Riječkog sveučilišta provedena tijekom proljeća pokazala su da je zadovoljstvo prijelazom na online nastavu bilo dosta visoko. Ono što je važnije bilo je naše ispitivanje njihovih potreba u slučaju da se situacija produlji i da i dalje imamo online nastavu, tako da smo temeljem toga mogli donijeti niz mjera koje su potpomogle i pripremu ove akademske godine, ali i strateška promišljanja za u budućnost. Riječko sveučilište okrenulo se tako kombinaciji nastave uživo i online. U slučaju da se riječki studenti razbole, nastavu će moći pratiti preko interneta jer svaki kolegij je ujedno i e-kolegij. Ono što vidim da radi sveučilište u Rijeci, mislim da je ono stvarno predvodnik u tom smislu, i ova uprava koja sve korake koje je poduzela izuzetno pozdravljam. Mislim da je to onaj smjer u kojem trebamo svi ići, a to je da razmišljamo o kvaliteti nastave, da je prilagođavamo tome da bude moderna. Danas je održan drugi od 5 interdisciplinarnih međunarodnih znanstvenih skupova posvećenih virusu COVID-19. Nakon virologije, medicine, sada edukacije, obrazovnih znanosti, sljedeće je STEM, znači energetika, održivi razvoj. Zatim su društvene i humanističke znanosti kao jedan završetak u smislu promišljanja uistinu nekog novog, vrlog svjetskog poretka. Posljednji, peti skup zamišljen je kao prostor na kojem će se sa studentima podijeliti dileme i razmišljanja o budućnosti visokog obrazovanja i društva u cjelini. Nakon završetka ciklusa producirat će se dokument pod nazivom COVID-19 Uniri Messages, koji će sadržavati zaključke o smjeru i potrebi daljnjih znanstvenih istraživanja i društvenih djelovanja.